20 sati i 10 minuta. Vijesti. Premijer Andrej Plenković razriješio je večeras Darka Horvata na osobni zahtjev. Sad već bivši ministar uhićen je jutros i proveden u USKOK zbog sumnje u zloporabu položaja i ovlasti 2018. u vrijeme kad je bio ministar gospodarstva, poduzetništva i obrta. Odnosno da su određene tvrtke koje su se javile na natječaj mimo natječajne dokumentacije dobile pravo prvenstva. Riječ je o kriminalističkom istraživanju više milijunskih nezakonitih poticaja. USKOK-u se Horvat aktivno branio više od sata i izjavio da se ne osjeća krivim. Sad se čeka odluka suca o istražnom zatvoru. Iz oporbe stižu mnoge reakcije, a glavna je poruka da se traži raspisivanje prijevremenih izbora. Govore predsjednik SDP-a Peđa Grbin, Sandra Benčić iz stranke Možemo, Nikola Grmoja iz Mosta i Anka Mrak-Taritaš iz Glasa. Kriminalna organizacija se vratila svojim starim navikama. Član vlade u mandatu je uhapšen za ono što je radio kao ministar. A Plenkoviću smeta samo jedino i isključivo to što mu je neko ušao u dobar tjedan i što mu je upropastio subotu ujutro. Pa to nije demokracija, to je nešto drugo. To je ulazak u diktaturu. A Hrvatska to nije i ne smije biti. Ovo je situacija u kojoj prvo odlazi ministar Horvat jer ne može raditi svoj posao, a nakon njega odlazi vlada. On je održao pres konferenciju koja je bila izravan, nezapamćen napad na pravosuđe. Nezapamćen. Činjenica je da je umjesto prihvaćanja odgovornosti, svoje odgovornosti da je izabrao ministre koji su konstantno pod istragama, prebacio odgovornost na one koji istražuju i vas koji o tome izvještavate. Dok je HDZ na vlasti, mi nikada nećemo u ovoj zemlji imati neovisno pravosuđe. Nama je premijer Plenković poručio, dakle, nakon što smo najavili opoziv ministra Ćorića, da možemo stajati na trepavicama, a da on neće smijeniti niti jednog ministra. Evo, očito da nam nisu potrebne bilo kakve akrobacije, dovoljno je bilo jutros otvoriti portale, vidjeti da se zapravo istraga vodi protiv gotovo polovice vlade. Mislim da je vrijeme za pad ove vlade. Duboko međusobno povezana interesima i nepotizmom i da se ne mora postavljati na trepavice premijer Plenković, ali bilo bi dobro da možda stavi naočale i ode. Najmanje 13 ljudi poginule od posljedica oluje Junis koja je poharala Europu. Zahvatila je dijelove Velike Britanije, Irske, Nizozemske, Belgije, Češke i Poljske. U Njemačkoj je ubila najmanje 3 ljudi, izazvala poplave duž sjevernomorske obale te zemlje. Vremenska prognoza. O vremenu iz Državnog hidrometeorološkog zavoda dežurna sinoptičarka Dunja Plačko-Vršnak. Sutra u prvom dijelu dana umjereno do pretežno oblačno, a još ujutro na širem području grada može biti kiše, u okolnom gorju susnježice. Od sredine dana sunčanije. Vjetar uglavnom slab. Najniža temperatura od 2 do 5, a najviša dnevna između 9 i 11 stupnjeva, u gorju oko 4. Slušali ste vijesti Radio Sljemena. U 20 sati u Zagrebu je izmjereno 7 stupnjeva Celzija, a na Sljemenu 0. Relativna vlažnost zraka je 91%, tlak je 1021 hektopaskala.